I'm a bar outside the Okay.
没有，那个是大哥。没有。Ja,
Ne, ne idem
I just need some to kill that so I can get him on it. Thank you.
To 23 se daje. Znači, ako niste napisali, morate napisati nekako iz kuma. Ne spavamo. Nisi dekliče. Nemoj nešto biti od dječa. Nemoj još kratko. Evo, stvarno. Ima koliko vrijeme? Ima. Evo koliko se možete igrati cijelu normalnu štuku. Ovo je što je Ja idem cijeli predobro i odigranje. Thank you.
Evo ga.